Pozdrav svima, Ivan je danas opet s vama. Vidjeli smo da je naš video u kojem smo govorili o kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo bio dosta gledan, pa smo odlučili snimiti još jedan takav u kojem ćemo nešto više reći o situaciji u svim kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo, s obzirom da se one bliže kraju i da već polako saznajemo sve više momčadi koje će sudjelovati na mundijalu u Rusiji. Posljednji koji su se kvalificirali su bili Australci koji su danas ujutro u uzvratu odigrali 1-1 nakon regularnih 90 minuta sa Sirijom. Kako je prva utakmica na neutralnom terenu u Maleziji gdje je Sirija bila domaćin, istim rezultatom završila. Otišlo se u produžetke gdje je Sirijcima isključen jedan igrač, Australci su to iskoristili, zabili gol i prošli dalje. Iako Sirija imala svoje prilike, imali su čak i stativu u samoj završnici, ali evo, nažalost, ta napaćena zemlja neće se veseliti i sudjelovati na mundijalu, iako će imati još jednu šansu kroz dodatne kvalifikacije, no čekaju ih tamo Južnoamerikanci, što je onda teško očekivati da će proći. Što se tiče ostalih ekipa iz Azije, tamo već odavno se sve zna i većih iznenađenja nije bilo. Kvalificirali su se kao i obično Južna Koreja, Japan, Saudijska Arabija i Iran. Te su ekipe najviše pokazale, zasluženo su na mundijalu. Sad koliko mogu na svjetskoj razini, moje osobno mišljenje, ne pretjerano puno, no vidjet ćemo. Što se Afrikanaca tiče, tamo će se sve znati u 11. mjesecu. Za sada imamo od njihovih 5 predstavnika, 2 su sigurna. Jedna je Nigerija koja je ovog tjedna uspjela izboriti plasman na završnicu svjetskog prvenstva, a drugi je Egipat. Zanimljivo, Egipat je najtrofejnija afrička ekipa, najviše su puta osvajali Afrički kup nacija, ali na svjetskom prvenstvu nije ih bilo od 1990. godine u Italiji. Sam plasman izborili su na jako dramatičan način, imali su 1-1 protiv Konga, trebala im je pobjeda, do koje su došli penalom u 96. minuti, zabio je Mohamed Salah i taj pogodak i prolazak na svjetsko prvenstvo izazvao je potpunu ludnicu na stadionu u Aleksandriji, ali u čitavoj zemlji koja je zaluđena nogometom. Tako da najtrofejniju afričku reprezentaciju gledat ćemo ovog puta na svjetskom prvenstvu. U Sjevernoj i Srednjoj Americi nema nekih iznenađenja, tamo imamo par reprezentacija koje kvalitetom odskaču. Meksiko se odavno kvalificirao, ovog vikenda je to pošlo za rukom i Kostariki. Treće mjesto vjerojatno će zauzeti Amerikanci kojima za to treba pobjeda protiv posljednjeg Trinidad i Tobaga, dok se za četvrtu poziciju koja vodi u dodatne kvalifikacije bore Panama i Honduras. Dakle, tu je manje više sve u skladu s očekivanjima, jer ove 3 reprezentacije nekako se Kostarika, Meksiko i SAD uvijek kvalificiraju. U Južnoj Americi danas u 1:30 po našem vremenu slijedi potpuni ludi rasplet. Tamo je samo Brazil osigurao nastup na svjetskom prvenstvu, još odavno bio je uvjerljiv. U cijelim kvalifikacijama predvođen je bio Neymarom, trener Tite napravio je sjajan posao i oni su čak jedni od glavnih kandidata i za naslov svjetskog prvaka. Što se ostalih mjesta tiče, tu vlada potpuna gužva. Najbolje je situacija Urugvaj koji ne može završiti ispod 5. mjesta, koje mu garantira barem plasman u dodatne kvalifikacije, ali oni igraju u zadnjem kolu sa Bolivijom. Neko će pomisliti Bolivija je opasna ovakva onakva, ali Bolivija je opasna samo kad igra doma. Igraju doma na 4000 metara, tamo se gosti teško snalaze, pa oni nekog i uspiju pobijediti, uspiju uzeti bod jednom Brazilu, ali u gostima su jako, jako loši, tako da ne vjerujem da se Urugvaj neće kvalificirati. Za ostala mjesta bore se Čile, Kolumbija, Peru, Argentina i Paragvaj. Da,
Argentina. Svjetski prvaci za koje igra najbolji svjetski igrač su na pragu eliminacije. Trebaju danas dobiti otpisani Ekvador, ali Ekvador igra na visokoj nadmorskoj visini, a u posljednjih 16 godina u Kitu je Argentina samo jednom slavila, znači neće im biti lako. Posao lak bi trebao imati Paragvaj koji igra doma sa otpisanom Venezuelom. Čile igra s Brazilom. Brazil jest siguran, ali Brazil je Brazil. Ne vjerujem baš da će im tek tako prepustiti bodove, a Kolumbija i Peru igraju međusobno. Oni će u međusobnom, igra se u Peru. Oni će u međusobnom ogledu izravno odlučiti o tome ko putuje na mundijal. Što se Evropljana tiče, tu je manje više sve poznato, iako se danas još igraju 3 skupine i neke stvari će se doznali i to je manje više sve riješeno. Na primjer u skupini A Francuska nije matematički prva, ali igra doma sa Bjelorusima i to će riješiti. Drugo mjesto službeno se za njega bore Švedska i Nizozemska, no Nizozemskoj treba pobjeda sa 7 razlike, a to je nemoguće. Mislim, u nogometu je svašta moguće, ali ne vjerujem da će Nizozemska, koja je poprilično neuvjerljiva bila u kvalifikacijama, dobiti 7-0 protiv Švedske. Najzanimljivije će biti u skupini B, gdje Švicarska ima sve pobjede u 9 dosadašnjih kola, ali može otpast tako danas izgubi protiv Portugala koji ima samo 3 boda manje. U C skupini, a tamo se u biti znalo ko će sudjelovati na svjetskom prvenstvu, aktualni svjetski prvaci, Njemci daleko su bili jači od svih, ali su prvo mjesto osigurali na izuzetno dominantan način, ostvarili su svih 10 pobjedi, svih 10 vrlo uvjerljivo i nema tu spora da su oni zasluženo na mundijalu i da će tamo biti jedni od glavnih kandidata za naslov prvaka. Sjeverna Irska je druga, koliko može u dodatnim kvalifikacijama, ovisi o protivniku kojeg će dobiti, makar ja mislim, s obzirom da će oni biti u onom nenositeljskom šeširu, da protiv malo koga imaju šanse. Iz skupine D, tamo je Srbija prva, jedina momčad iz regije koja se za sada direktno kvalificirala na svjetsko prvenstvo. Srbima čestitamo, bilo im je teže na kraju nego se očekivalo jer su malo neočekivano izgubili od otpisane Austrije, nisu dobro izgledali, potom su se mučili sa Gruzijom, ali dobili su 1-0, oni su zasluženo zauzeli prvo mjesto. Znala je Srbija u nekim prethodnim kvalifikacijama imati puno jače momčadi, pa se ne bi kvalificirala. Danas možda po imenima nemaju tako jaku ekipu, ali izgledali su pristojno, dobro su posloženi i zasluženo idu u... Njihova skupina nije bila preteška, ispred Slovačke i Slovenije i Škotske su zauzeli to prvo mjesto, Slovaci su se uspjeli ugurati na drugo mjesto, ali na njihovu žalost oni će biti ta 9. europska reprezentacija, najlošije plasirani, drugoplasirani tim i neće vidjeti dodatne kvalifikacije. U skupini G, tamo smo već odavno sve znali, znalo se da će se za prvo mjesto boriti Španjolska i Italija, koja u konkurenciji Albanije, Izraela, Makedonije nisu imale pravu konkurenciju. Španjolci su bili mnogo uvjerljiviji. Španjolci su ponovno ekipa koju se svrstava u favorite za osvajanje svjetskog prvenstva. Lopetegui je napravio sjajan posao, ponovo je to jaka Španjolska. Neuvjerljivi Italijani su drugi, koliko mogu dodatnim kvalifikacijama, poznavajući njih, proće dalje, neće biti uvjerljivi, ali će se naći na mundijalu. U skupini H, Belgija je bila vrlo uvjerljiva, zasluženo je prva. Bosanci su imali šanse za prolazak, imaju ih još uvijek, ali teško je očekivati da Grčka danas neće dobiti Gibraltar. Hrvatska je imala Čačića, oni su imali svog Čačića, nažalost nisu uspjeli, neki skaču kako je protiv Belgije prokockano ovo ili ono, ali mislim da je Bosna svoje prilike ranije već prokockala, imali su Bosanci šanse, nažalost nije ih išlo. I posljednja skupina, Europska I,
svima dobro poznata Hrvatska. Ne treba trošiti riječi o improvizaciji, kaosu koji je vladao našoj reprezentaciji, ali evo, kvaliteta je nekako isplivala na površinu. Hrvatska se opet provukla u dodatne kvalifikacije pobjedom nad Ukrajinom. Sad će to opet zamaskirati sve probleme koji godinama muče hrvatski nogomet. Hrvatska će biti u dodatnim kvalifikacijama nositelji, vjerojatno će dobiti nekog slabijeg suparnika kojeg može proći se na mundijal, onda će Šuker pričati kako smo uvijek njegovom zaslugom na velikim natjecanjima. Priča se kako je njegova zasluga smjena Čačića i dovođenje Dalića, iako realno koliko je Dalić mogao u ovih 72 sata napraviti. Da, on je pokazao se u vođenju ekipe mnogo boljim od servisera, televizora i vidjelo se da ima i reakcija i ovog i onog, ali u biti tu je stvar da Hrvatska ima stvarno jednu izuzetno kvalitetnu generaciju i da na račun te kvalitete uspjela Ukrajince koji nisu bog zna kakva ekipa pobijediti. Island je prvi, mislim to dovoljno govori o tome kakvi su drugi bili u skupini. Svaka čast Islanđanima, borbena su ekipa, hrabra, drago mi je da ćemo ih gledati na svjetskom prvenstvu, jedna tako mala zemlja, mislim oni su zemlja malo veća od Splita ili Rijeke po broju stanovnika, imaju jako dobre nogometaše i zasluženo su prošli, ali kažem, tu je puno zasluga imaju i ostale reprezentacije koje su možda kvalitetom ispred kao Hrvatska, Turska ili Ukrajina, ali koje imaju svojih problema i koje nisu zaslužile izravan plasman na svjetsko prvenstvo. Dakle, još nas očekuje nešto uzbuđenja u kvalifikacijama, bar do 11. mjeseca kad ćemo dobiti i sve Afrikance i sve Evropljane. Danas na večer ćemo dobiti i Južnoamerikance koji putuju na svjetsko prvenstvo i mislim da nas očekuje jedan zanimljiv turnir drugo ljeto u Rusiji. Ja sve lijepo pozdravljam i vidimo se drugi put.